Miletiću! A da vi meni kažete, da li vi imate najboljeg prijatelja? Ja! Svi imate? Ajde da čujem. Kako se zove tvoj najbolji prijatelj? Elisa i Jovana. I Jovana. Luka? Ja sam se Filip. A, Filip. Klara? Lara. Lara. A tvoja? Sara i Teodora. A dvije imaš. A ti Ema? Divna. Divna se zove? Baš je divna, znači, ako je toliko voliš. Izvoli. Danica. Danica. Jel ti imaš najboljeg prijatelja? Ja. Aha. Dobro. Leonu i Sijenu. I Sijenu. Važi. A ja ću vam sad pričati priču o jednom dječaku, a to je bilo davno. I on se zvao Johnny. A znate li gdje je Johnny živio? U jednom sirotištu. A ko živi u sirotištu? Oni dječaci, djevojčice koje nemaju roditelje. Tako je. I on nije imao roditelje. Ili nemaju roditelje ili se ne mogu brinuti za njih. I uglavnom, ovo baš nije bilo sretno mjesto. Tamo je bilo puno djece uglavnom, ali nisu imali baš ništa posebno, niti da obuku, niti da jedu. Oblačili su samo one staru odjeću što je neko već poklonio ili dao. Jeli su uglavnom neke čorbe i to im baš nije bilo fino. I morali su da rade svaki dan, imali su svoje dužnosti, što nije bilo tako loše, ali ni to baš nekada nisu voljeli da rade. I šta bi stvar bila još gora, upravitelj ovog sirotišta nije baš bio, kako da kažemo, izgledao je kao da nije volio decu. Ili se bar tako ponašao. Bio je hladan, mrzovoljan i bilo je za njega najvažnije da oni slušaju. I zločesti. Dobro. Da slušaju i da dobro obavljaju svoje dužnosti, to je za njega bilo najvažnije. I ovaj Johnny, dječak, obavljao je svoje dužnosti, nije baš volio što je bio u tom sirotištu, ali nije imao drugog izbora. Najviše što je volio raditi je bilo da voli čitati knjige. Pogotovo je volio čitati porodične knjige, gdje je čitao o drugoj djeci koja su imala roditelje, koju mamu i tatu koji su ih voljeli, grlili, ljubili. I on je zamišljao da je on jedno tako dijete koje ima roditelje. Dok je čitao knjige, onda je bio sretan. Ali upravitelj ovog doma primijetio je da je Johnny počeo da malo u školi lošije da uči, pa je počeo da svoje dužnosti onako što prije obavi, da to što prije sredi i da samo da ide čitati knjige. I onda mu je zabranio da odlazi u biblioteku. Jedino što je baš onako volio. I to mu je sada upravitelj oduzeo. Bio je jako tužan i žalostan i odlučio je da pobjegne iz ovog sirotišta. Jednu noć, dok su svi spavali, Johnny je uzeo nešto malo svojih stvari što je imao, stavio ispod ruke i krenuo. Ali upravitelj ovog doma brzo ga je ulovio, kao da je predosjećao tako nešto. I brzo ga je poslao u krevet. Ali mu je dao još jednu zabranu, što je za Johnnyeva bila baš onako točka na i. Zabranio mu je da ove godine dobije poklon za Božić. Oni su samo za Božić jednom godišnje dobivali jedan poklon. I sada niti to Johnny nije smio dobiti. A znate li koji je to poklon bio? Oni nisu dobivali onako neke velike poklone, nisu dobivali autiće ili lutkice ili šta vi volite, lopte. Nego su dobili svako ovako jednu naranđu. To je za njih bio najveći poklon. To je bio jedini trenutak u cijeloj godini kada su oni osjetili malo ljubavi, da se neko za njih brine, da im je neko dao nešto slatko i fino. Tada su naranđe bile veliki poklon i bile su rijetkost. I približavao se Božić i kada je došao sam Božić,
Sva djeca su brzo ustala iz kreveta, brzo su napravili svoje krevete, sve dužnosti su obavili sretni, zato jer su znali da poslije ručka dobit će naranđu, onaj predivan okus koji su tek prošle godine za Božić zadnji put osjetili. I stvarno, nakon ručka, svi su dobili ovako jednu naranđu. Wow! I bilo im je dopušteno da idu napolje i da se igraju. A Johnny je morao da ostane u sobi i da bude na svom krevetu. Ali zašto? Zato što je bio u kazni. I Johnny je bio jako tužan zbog toga. Da, to sam već rekla. I zatim, dok je on tako sjedio tužan, čuo je kako vani djeca trče, igraju se, uživaju u naranđama. I onda je čuo kako se neki koraci približavaju prema njemu. Mogao je vidjeti da je to njegov najbolji prijatelj. Njegov najbolji prijatelj nešto je držao u ruci. I onda mu je to dao. A šta je to bilo? Naranđa. Da, jedna ovakva naranđa. Johnny nije mogao vjerovati. Otkud mom prijatelju naranđa? A onda je bolje pogledao ovu naranđu. Nije imala koru na sebi i svaka kriška bila je ovako posebno otrgnuta već. I šta je to bilo? Svaka djevojčica i svaki dječak odvojio je jednu krišku za svojeg prijatelja Johnnya. I tako je i Johnny dobio svoju naranđu. To je za Johnnya bilo najljepši poklon koji je ikada dobio. Ovo mu je bio najljepši Božić. I bio je toliko sretan zbog toga. Kičika u domu nije video. Pa i da je video, nije mogao ništa. To su djeca priredila za njega poklon. I zato iz ove priče možemo naučiti da uvijek budemo dobri prijatelji, da ne budemo sebični i da svojim prijateljima pokazujemo svaki dan, možda na neki maleni način, koliko ih volimo. Svojim prijateljima i svim ljudima oko sebe. Thank you.